Koji je bio rezultat? Gure, ja ti nisam palio. Dobro. Policijske uprave Vukovarsko-srijemske županije i vatrogasne postaje Vinkovci. Zapovjednike postrojevi gardijsko-oklopne mehanizirane brigade, sve vas vojnike dočasnicima biti zajedno s vama u vojarni Slavonskih Sokolova i pozdraviti vas u ime potpredsjednika Vlade, ministra obrane i svakako svoje osobno ime. Čestitati vam 17. obljetnicu gardijsko-oklopno mehanizirane brigade. Prije svega, čuvamo sjećanja na pripadnike tih brigada koji su dali svoje živote za mir i slobodu hrvatskog naroda. Pozdrav vama i sretan vam vaš dan. Gospodine načelniče, državni tajniče, zapovjednici, poštovani gosti, obitelji, ako ih ima, hrvatski veterani i branitelji. To su široka ramena koja obvezuju i koja predstavljaju naš identitet, kako je u svom snažnom i motivirajućem govoru govorio načelnik Tihomir Pundek. Ako ništa drugo, zbog govorničkih vještina je dobro da je postao načelnik glavnog stožera. A vjerujem i drugoga. Vi imate ispred sebe i oko sebe tri uporišta života svakog vojnika. Kako ja to vidim? Prvo je dužnost prema domovini, na koju ste prisegnuli i koja je sveta. I koja nije svakome dana i na koju nije svatko kao građanin prisegnuo. Štitit ćete i štitite. Bez njega ništa. Metode borbe i tehnika koja se koristi, znanja, lukavstva, sve ono što je nastalo zadnjih desetljeća, ponovno je dovelo u veliko pitanje može li se samo tehnikom i tehnologijom prevladavati i nadvladavati. Odgovor je očito ne može.